Putem Skype-a ćemo uključiti bivšu ministricu obrazovanja Blaženku Divjak. Cijeli niz tema o obrazovanju, dobar vam dan, koje je danas aktualizirao i saborski zastupnik Hajduković. On je poslao otvoreno pismo resornom ministru, dosta je zanimljivo, postavio je par važnih pitanja, tako da ćemo i mi ponoviti neka od njih jer jesu aktualna, ali idemo prvo na jednakost i organizaciju. Naime, sigurno da je jedan besplatan obrok dobra stvar, posebno s obzirom na gladnu djecu koja postoje u hrvatskim školama, ali ono što se dogodilo je da je na površinu izašla ta nejednakost u Republici Hrvatskoj. Dakle, nije isto živite li u Zagrebu ili na nekom otoku ili negdje drugdje, vidjelo se i po školama, i činjenicu da su škole apsolutno nespremne, nemaju kuhinje, nemaju osoblja, nemaju jednostavnu infrastrukturu, a cjelodnevna nastava i po vašem planu trebala bi krenuti 2027. Je li to uopće realno? Dobar dan vama i gledateljicama i gledateljima. Da, ja sam i rekla, za ovaj projekt besplatnih obroka za učenike u školama, naravno koje plaćaju njihovi roditelji i ostali građani Republike Hrvatske putem državnog proračuna, palac gore. To je jako dobro i dobro da su se našla ta sredstva. Međutim, od početka je većini bilo jasno da ova realizacija, kako je to zamislilo ministarstvo, neće štimati, i to se pokazalo nažalost istinitim. Trebalo je više pripreme. I sigurno da nije rješenje da prije blagdana kaže školama što oni trebaju napraviti, pa neka se snađu. I sada tu je bilo ravnatelja koji su se jako dobro snašli, napravili su izvrstan posao, i oni koji se baš i nisu snašli zato jer nisu htjeli, nisu željeli, ili možda zato jednostavno nisu imali uvjete, kao što vi kažete. Tu su i osnivači, jer ovdje kad kažete da imaju nejednake uvjete u različitim dijelovima Hrvatske, to je istina. Međutim, vi imate i bogatih osnivača, županija, gradova, primjerice na obali, koji imaju velike prihode od turizma, a vrlo malo iz svog proračuna ulažu u opremanje škola i podizanje tog pedagoškog dodatnog standarda u školama, dok recimo imate i siromašnije županije sa puno manjim prosjekom plaća u sjevernoj Hrvatskoj, gdje su škole puno bolje opremljene. I ovdje to nije stvar političke opcije. Dakle, to nije stvar da li je negdje na vlasti HDZ, SDP ili neko drugi. Znači, osnivači se nekad vrlo maćehinski tamo gdje ima novaca odnose prema školama. Što se tiče samih kuhinja u školama, da, tu ste u pravu, prema našem planu iz 2020. do 2027. to sve trebalo napraviti. Što ne znači da je trebalo čekati 27. da se uvedu besplatni obroci, ali tu je onda ipak ministarstvo trebalo više zapeti sa konkretnim uputama rada sa osnivačima i naravno vidjeti kako se može kompenzirati određeni nedostatak koji u školama postoji. Ali to je sada samo prvi korak u tome projektu i ja se nadam da će sada shvatiti prije svega ministarstvo da treba napraviti analizu postojeće situacije, konkretnije upute, konkretnija pomoć i prepoznavanje i određene specifičnosti. Ne samo imali kuhinja, nemali kuhinja, nego na koji način će se recimo pomoći djeci koji imaju posebne prehrambene potrebe, pa onda u tom smislu ne mogu se hraniti kao svi drugi. I tu ima puno prostora za napredak. Da. Evo, ja bih vas nešto pitala, nije baš sad iz vaše domene, pa čak ni kao ministrice možda bivše, ali voljela bih da mi odgovorite. Naime, radili smo tu u redakciji čak i malo istraživanje vezano za obroke u školama, i onda kad pogledate čak i susjedne zemlje, primjerice Sloveniju, onda se stvarno osjećate kao da živite na toj periferiji Europe i građanin drugog reda, zato što dok tamo djeca biraju između, ne znam, zrnatog kruha, sojnog mlijeka, juha, salata, sušene marelice, mi ovdje imamo situaciju da imamo te kifliće, krafne i sve ostalo, što jest pokazatelj odnosa, sad jesu li to osnivači, ministarstvo, država, ali jest odnosa prema obrazovanju, čak i u tom jednom smislu, zato što škola jest odgojno-obrazovna ustanova. Dakle, čak i to kako mi ulažemo u zdravlje i hranimo se, trebalo bi se u školi pokazivati na najbolji mogući način.
Da, slažem se. Slažem se svakako. Znači, mi stvarno moramo puno više koordinacije imati vezano uz osiguranje određenog standarda u školama i naravno pogledati i preko plota što rade drugi. Ja sam dobila izvrsnih primjera iz škola gdje su se ravnatelji potrudili da stvarno daju i vrlo dobar meni u školama i da učenici imaju određeni izbor, ali isto tako sam vidjela i situacija i dobila informacije o tome da se stvari šala sa krafnama ili sa sendvičima, što je jako loše. To je možda, ajde, prihvatljivo ako smo tek sada krenuli ovako nepripremljeno, pa onda prva dva tjedna, tri tjedna, ali nakon toga se ipak treba potruditi. Pa čak i za studente, kada govorimo o studentskoj prehrani, imate različite menije, računaju se nutritivna vrijednost obroka i slično, kontrolira se takav postupak. Ja sam sigurna da se, ako država plaća, mora uključiti i ovaj sustav, jasan sustav potpore, odgovornosti i kontrole. Ali naravno, to ministarstvo mora prvo od sebe pokrenuti. Da. Idemo sad dotaknuti se ostalih aktualnih tema, a ima ih u obrazovanju. Prije nego što citiram određene dijelove otvorenog pisma, pitala bih vas, je li novim zakonom poboljšana struktura financiranja i upravljanja u području visokog obrazovanja? Najavljivalo se da je to nešto što će se promijeniti. Kako sad gledate na to? Pa neki pomaci jesu napravljeni, pa zakon je trebalo donijeti, zato je i moja ekipa isto radila na tome. Međutim, nekih velikih pomaka tu neće biti. Znači, dobro je da su sada u zakonu bolje definirani programski ugovori, ali ako gledate što je sadržaj programskih ugovora vezano uz financiranje visokog obrazovanja, to je isto ono što smo mi donijeli 2018. i 4 godine se trebalo provoditi, da nije bilo neodgovornih rektora, kao što je dobar primjer bivši rektor sveučilišta u Zagrebu. Ali ono što mi sada doživljavamo, da evo, zakon je donesen prije nekoliko mjeseci, nema provedbenih akata, financiranje će ostati na razini 2018. koliko ja čujem u kuloarima, jer nekih transparentnih javnih informacija, rasprava u tom smislu nema. Tako da, evo, tu bismo isto rekli da imamo spavače kao što imamo i u osnovnom i srednjem školstvu, a ima i nekih štetnih elemenata u zakonu. Jedno od njih je napredovanje. Kako će se riješiti napredovanja? Do sada je to bilo da ne može bilo tko izabrati primjerice profesore u medicini, bilo koje sveučilište ili veleučilište. Sad tih ograda nema. Ja ne znam da li to nekome promaknulo ili je to namjerno tako napravljeno. Dakle, ima puno rupa u tom zakonu, što nije niti čudo, jer je zakon zapravo donesen bez prave javne rasprave. Inačice su se mijenjale svakih 2-3 tjedna već prema potrebi, pa je nešto stavljeno i uzeto van iz zakona. I nema nikakve potpore za one koji žele raditi više, bolje i u svjetskoj su konkurenciji. Znači, da dijelo, ja bih rekla da je uravnilovka, ali sad je na potezu svako sveučilište ponaosob, da njihove uprave i da zapravo mi koji radimo na sveučilištima preuzmemo kontrolu kvalitete, što je naša ingerencija. Znači, sveučilište moraju ipak kontrolirati i kontrolu svog studijskog programa, znanstvenog rada i slično. E sad, vidjet ćemo kako će to recimo biti na sveučilištu u Zagrebu s obzirom da se promijenio rektor. Za sad nema nekih naznaka, ali možda ali, se još ali vidjet ćemo, sad sam sjetila vezano za rektora, jesu li povučene one tužbe protiv vas o kojima smo razgovarali prošli put? Nisu još povučene. Ne, nisu povučene tužbe i zato ja velim da su neke stvari su mogle biti napravljene brzo i efikasno. Pa evo, recimo, jedino što sam sad vidjela u zadnje vrijeme da je rektor odlučio kupiti auto, ali tužbe za klevetu nije povukao u 3-4 mjeseca koliko je rektor. Ja mislim da je to vrlo loša poruka. Zato jer pa zato vas i pitam, to je stvarno važna poruka, čak i javno iznesena. Da. Dakle, ne treba puno vremena za tako nešto. Ne, to ne treba puno vremena i ne treba puno razmišljati što treba napraviti. Jer ako vi tužite svoje profesore i studente zbog klevete kao rektor i kao sveučilište u Zagrebu, zapravo sprečavate javnu kritiku, javnu riječ i ono osnovno što je svojstveno sveučilištom, to je akademska sloboda. Jer ako mi nećemo govoriti o stanju na sveučilištu,
I nećemo se truditi da samom tom kritikom, konstruktivnom kritikom stvari mijenjamo. Na sveučilištu to ne može umjesto nas napraviti niko, pa čak niti ministar. Da. Stalno se pozivamo na to koliko je bitno obrazovanje. Država smo koja gubi svoje stanovnike. Događaju se neke stvari za koje psiholozi i sociolozi kažu da bi se promijenile ukoliko se više, dakle, jednostavno i novca i energije i svega uloži oko obrazovanja. S jedne strane imamo, pratite i vi diskurs u Saboru, dakle imamo sve te više rasprave u javnom prostoru bez merituma, napada. Imamo djecu koja u Sarajevu viču ubi Srbina, mislim negdje su to sigurno čuli, nisu izmislili. Vidite li vi jasno kako radi ovaj ministar, trenutačno aktualan, s obzirom na itekako važan resor, i ima li jasnu viziju kako bi hrvatsko obrazovanje trebalo izgledati za 5, 10 ili 15 godina? Pa gledajte, sada već dovoljno dugo je ova nova ekipa u ministarstvu i ono što je jasno da vizije nema. Ono što je također evidentno je da sve oni pomaci koji su napravljeni prije toga, u protekle 3 godine vezano uz kurikularnu reformu, uz veći naglasak na suštinske promjene, da to se pokušava staviti sa strane, da se na neki način pokušava dodvoriti različitim snažnim igračima u sustavu, bez obzira jesu li to sindikati, ravnatelji, nakladnici, bilo tko ga bih mogao uputiti neku kritiku, i na taj način se zapravo podilazi onima u sustavu koji žele zadržati status quo. Povremeni bljeskovi da se nešto mijenja, pa se nešto kontrolira, a da se sve rješava isključivo s zakonskim izmjenama, zapravo pokazuju da vizije nema. Jer zakon vi možete promijeniti, ali ako vi ne promijenite strukturu kako se radi u školama, kako se poučava, kako se ocjenjuje, vrednuje, gdje smo mi u svjetskim okvirima što se tiče znanosti, onda mi zapravo nismo ništa promijenili, malo smo to drugačijim bojama oslikali, a ja bih velim rekla da je sada trenutno jedno duže vrijeme na snazi sustav koji će umrtviti sve ono što je do sada bilo pokrenuto. Tako da, evo, nisam sretna s time što vidim i pokušavam na neki način uputiti kada god mogu konstruktivnu kritiku, ali ta kritika koja dolazi od mene kao bivše ministrice sigurno nije dovoljna. To bi više trebali reći oni koji su u sustavu odgoja i obrazovanja, više oni koji su u sustavu znanosti, a ne da budu sretni jer ih niko više ne tjera jako se, ne znam, obrazovati, trenirati, više raditi ili da usmjeravati više energije na suštinske stvari. Gospođo Divjak, vama hvala. Biće još vremena i prilike za razgovor o obrazovanju, neiscrpna tema. Hvala vam što ste se uključili u program N1 televizije. Hvala vama.